Dražen Čupić, profesor na Visokom gospodarskom učilištu u Križevcima, profesor iz govedarstva. Evo, mi se nalazimo na površinama govedarskog praktikuma Visokog gospodarskog učilišta. Prigoda je gotovo 3 mjeseca kako smo dobili rasplodne junice njemačkog simentalca ili simental Fleisch. Želja nam je na ovaj način promovirati ovu pasminu za koju se nadamo da bi trebala postati stožerna glavna pasmina za uzgoj u sustavu krava tele. Znači mesna pasmina za uzgoj u sustavu krava tele u kontinentalnom dijelu Hrvatske. Kao djelatnik Hrvatske agencije za poljoprivredu i hranu i tajnik i voditelj uzgojnog programa za simentalsku pasminu goveda smo malo došli provjeriti i pogledati stado, vidjeti u kakvom je stanju, eventualno dati nekakve preporuke uzgojne našim kolegama iz VGU-a, vidjeti također koji bikovi će se koristiti i kako ćemo dalje vjerojatno surađivati. Negdje starosti sada oko 16 mjeseci. Uzgajat ćemo, odnosno držat ćemo i ovdje novim prostorima govedarskog praktikuma još negdje do jeseni i negdje sa 20 mjeseci, evo još jedan put ponavljam, sa 20 mjeseci starosti ćemo ići na umjetno osjemenjivanje. Drago nam je vidjeti da je Visoko gospodarsko učilište odabralo za svoje matično stado simentalca. Simentalac je inače naša pasmina, odnosno pasmina koja se uvriježila u Republici Hrvatskoj i od nekakvog ukupnog broja krava 62-3% je uvijek simentalske pasmine. Logično da je Visoko gospodarsko učilište išlo u smjeru nabavke simentalca koji je i tradicionalno ovdje zastupljen, pogotovo u sjeverozapadnoj Hrvatskoj, ali s druge strane isto tako taj simentalac nudi izuzetnu kvalitetu mesa, otpornost i mislim da je najprilagodljiviji za naše sustave držanja. Tako da, eto, mislim da je ovo dobar izbor. Da Središnji savez hrvatskih uzgajivača simentalskog goveda i Središnji savez hrvatskih uzgajivača holštajn goveda izdaju svoje glasilo koje izlazi 3 puta godišnje, pa bi htjeli napraviti jedan promotivni tekst u vezi uzgoja simentalca, odnosno za meso na području, odnosno na površinama Visokog gospodarskog učilišta u Križevcima. Na taj način želimo i malo potaknuti svijest naših ljudi i uzgajivača da simentalac nije samo pasmina koja se proizvodi u kombiniranom sustavu, dakle mlijeko i meso, nego da je izuzetno dobra i za samo proizvodnju mesa, što dokazuju i naši kolege Austrijanci i Njemci koji imaju veliku populaciju. Njemci recimo imaju 50.000 krava u sustavu krava tele Fleckvi Fleisch, dok recimo anglosaksonske zemlje i nordijske zemlje simentalca poznaju kao jedino kao mesnu pasminu. Stoga eto, kroz ovaj časopis ćemo malo probati napraviti jednu promociju te pasmine i da ovi naši krajevi sjeverozapadni, a i neki drugi koji vape za stokom, a te površine treba iskoristiti i za taj nekakav pašni način, znači ekstenzivni način držanja je simentalac za meso jedna izuzetna pasmina. Smatramo da imamo previše veliku šarolikost mnogih pasmina, engleskih, njemačkih, francuskih, talijanskih. Smatramo da bi se trebali vratiti opet na simentalca.